Danas je sjajan dan, rekao bih poseban dan za sveučilište na kojem ste vi na čelu. Promovirali ste nove doktore znanosti. Evo pa, to je posebno svečani čin na našem sveučilištu jer se radi o završnom stupnju napredovanja u znanstvenom smislu, a isto tako to je plod uvijek jednog velikog truda istraživačkog, organizacijskog i cjelokupnog sveučilišta koje se uključuje od svih službi do ključnih istraživača. Ključno je da se mladi ljudi educiraju u znanstvenim metodama kako bi tim znanstvenim metodama mogli samostalno primjenjivati kako u svojim sredinama, tako na sveučilištu i u drugim znanstvenim institucijama. Zbog toga je evo, sveučilište koje producira doktore znanosti ne boji se za svoju budućnost. Uz još jedne čestitke, ipak vas moramo pitati, ali nažalost sve veći broj mladih obrazovanih ljudi odlazi van granica Lijepe naše. Što uraditi da ih zadržimo? Pa gledajte, doktorati znanosti bi trebali pomoć da u tehnološkom smislu i svakom drugom smislu sami kreiramo svoja radna mjesta, a u tome primjena znanosti je ključna i zbog toga mi radimo na takvim programima kojima želimo omogućiti da što lakše i što jednostavnije dođu do svojih radnih mjesta kako bi pratila cijela infrastruktura. Imamo posebni program postakademskog zapošljavanja u koji se naravno mogu i uključiti i doktoranti i doktori znanosti. Profesor Đogaš, vi ste, rekao bih, posebno sretni danas pri promociji novih doktora znanosti. Dekan ste Medicinskog fakulteta u Splitu i najviše imate slavljenika. Tako je, ovi moji daju meni najviše posla kao dekanu. Na ovoj promociji danas imamo čak 21 novog doktora znanosti iz medicine i moram priznati su to sve ljudi na koje ozbiljno računa i fakultet i sve učilište. I evo, nadamo se, drago mi je da je rektor ponovio ono što smo zajedno pričali i da sam ja rekao pomoćniku ministra da mi očekujemo zapravo od njih nova zapošljavanja. Doktora medicine nedostaje u Hrvatskoj, mi školujemo, imamo i studije na engleskom jeziku, imamo doktora znanosti daleko najviše, dakle trebamo stimulirati ono što vrijedi i što može stvoriti nove vrijednosti. Pratio sam ovaj svečani trenutak i vidio sam i primijetio sam da ste mnogima bili mentor pri obrani doktorskog rada. Kako je bilo raditi s tim ljudima? Pa meni je to iznimno zadovoljstvo. Naime, nije broj mentorstava važan zbog mentorstava, nego zbog suradnje s mladim ljudima i zbog preljevanja tog znanja koje sam to ja stekao malo u Hrvatskoj, malo u Americi i nakon povratka ovdje mislim da je to sastavni dio mene. Ja ne mogu pobjeći od toga. Uloga koju jako volim. I za kraj, što očekujete od ovih doktora znanosti? Većina bi trebala sa svojim znanjem poduprijeti kvalitetu življenja u Hrvatskoj. Tako je. Oni su zapravo ušli sad u novi svijet, u novi život i oni sad ono što su oni stekli kao znanje moraju prenositi drugima. Drago mi je da je već sada veliki broj njih uključen u nastavu na Medicinskom fakultetu, a nadam se da ćemo naći mjesta za sve njih.